Bihaću je sinoć pred velikim brojem građana, simpatizera i članova stranke održan centralni predizborni skup Socijaldemokratske partije. U posjetu Krajini doputovalo je cijelo rukovodstvo, pa su se tako građanima obratili predsjednik SDP-a Zlatko Lagumdžija, član predsjedništva stranke Nermin Nikšić, ali članovi domaćini Mahmut Alagić te Hamdija Lipovača. Najveći interes građani su pokazali za SDP-ovog kandidata za bošnjačkog člana predsjedništva Bakira Hadžiomerovića, koji je ovom prilikom istakao kako se u Krajini uvijek lijepo osjeća, prvenstveno iz razloga što je bliži zapadu, barem u geografskom smislu. Vi ste zapad za Sarajevo i put Bosne i Hercegovine u Europsku uniju treba ići upravo preko Krajine. Sanjam Krajinu koja će biti najrazvijeniji dio Bosne i Hercegovine. Sanjam zemlju u kojoj će ljudi živjeti od svog rada, gdje će biti više pravde, gdje će više biti dostojanstva u politici i morala, što je jako važno. I sanjam da mladi ljudi, ovih 600.000 naših mladih sugrađana, 12. oktobra izađu na izbore i biraju budućnost, a ne prošlost. Da biraju mlade ljudi. I da biraju SDP kao političku stranku broj 1. Kada sam rekao za mlade ljude, zaista moramo im pružiti pravu šansu i moramo uvesti dan mladih u predsjedništvu BiH. To će biti prva stvar koju ću raditi, da mladi ljudi iz cijele Bosne i Hercegovine jednomjesečno dođu da razgovaraju predsjedništvo o svojim problemima i da ih, što je još važnije, neko sasluša i pokuša riješiti te probleme. Zaista, u narednih 7 dana građani neka dobro razmisle ko je šta radio u zadnjih 15 godina i neka glasaju po vlastitoj savjesti, a ne zato što ih u to ubjeđuju jumbo plakati i bilbord. Hadžiomerović također ističe kako je očekivao prljavu kampanju te da se na takve stvari naviknuo uređujući i vodeći emisiju 60 minuta na federalnoj televiziji. Izrazio je zadovoljstvo dosadašnjim tokom kampanje kao i posjetama građanima. A sinoćnim posjetom kao i organizacijom bio je zadovoljan i Hamdija Lipovača. Skup od 2.500-3.000 ljudi za Bihać, koji je, kao i cijela Bosna i Hercegovina, se nalazi u jednom neodlučnom stanju, pokazuje u stvari da SDP ima svoje sigurne birače i da će naši birači u stvari osigurati nama izbornu pobjedu na kantonu. Naravno, narednih 7 dana moramo razgovarati puno s ljudima i one neodlučne ima kazati šta smo uradili, a jasno smo, jedini smo pokazali u ovoj brošuri šta smo uradili, za razliku od drugih koji samo napadaju, kleveću, optužuju, vrijeđaju mene, članove SDP-a. Mi idemo čistog obraza i čistog nijeta u ove izbore, na građanima je da se odluče za prošlost ili za budućnost. Ovu priliku Lipovača iskoristio da pošalje poruku biračima, a ona bi najkraće rečeno glasila: iziđite na izbore i sami odlučite.